Večeras imamo, mislim, jedan dosta zanimljiv razgovor između Drage Bojića i Viktora Ivančića. O knjizi Drage Bojića, koja se nalazi tu na stolu, imate je također kupiti i za posjedan 100 kuna, to ću još pomoći na kraju, koja se zove Zlato i Tamjan, kritički osvrti na politiku i religiju. Zanimljivost ovog događanja, ovog razgovora je u tome što imamo Dragu Bojića. Drago, hvala ti što si došao iz Jajca. Zbog ovoga, razgovor o čovjeku koji je, rekao bi, na neki način jedan od ljudi, jedan od vrlo rijetkih ljudi koji je dobio vrlo široku, da tako kažem, frontu potpore za ono što se zalaže i za ono što piše. Razgovarat ćemo naravno i o tome. I također drago nam je što je s nama Viktor Ivančić, kojeg ne treba pretjerano predstavljati. On je tu između ostalog u svojstvu pisca pogovora knjizi, tako da je zanimljivo da imamo dobro što imamo oba dvojstvu. I ono što smo Nebojša i ja odlučili danas, da nećemo raditi klasičnu prezentaciju knjige, smo odlučili da nećemo hvaliti Dragu Bojića, već su ga dovoljno hvalili, nego ćemo održati jedan razgovor o temama koje se provlače kroz knjigu, koje su vrlo aktualne i danas. Tako da se nadam da će vama biti zanimljivo također. Nakon našeg dijela imat ćete vi priliku postavljati pitanje. Drago, ajde prvo se zahvali i realno postavim pitanje, pa ti onda počneš prvo zahvaljivati. Tako da ti prvo zahvališ. Ja vas sve srdačno pozdravljam, jer kad već tako treba biti, zahvaljujem zaravno i Nebojši, ma ne znam, poziv u Rijeku. Drago mi je, ovdje sam već nekoliko puta bio u ovom prostoru i nekako se uvijek posebno osjećam. Ovo je stvarno nešto jedinstveno. Svaki puta to kažem Željku, prijatelju Željku, i svaki put je dobro zato što uvijek se vratim natrag sa pljačkom knjiga odavde iz ovog antikvarijata. Tako da je to isto jedna pozitivna strana. Drago, zanimljivo je, ti si Kranjevac, bio si urednik Svjetla riječi, smijenjen si sa mjesta urednika Svjetla riječi. Međutim, nisi odustajao svojih teza, između ostalog i onih teza zbog kojih si smijenjen sa pozicije urednika Svjetla riječi, također bi bile tu još druge sankcije. Međutim, ono što sam već rekao, zaista si dobio vrlo široku frontu potpore u javnosti. Što misli, zbog čega je to tako? Jer nije baš uobičajeno da neki crkveni čovjek zaista doživi takvu vrstu potpore od raznih novinara, pisaca, aktivista. A ne znam, malo mi je o tome nezgodno i govoriti, ne mogu možda do kraja ni sagledati sve ovo što se događalo u posljednjih godina. Niti ne bih želio da se stekne dojam da okolo hodam i da u određenom smislu prikupljam, skupljam simpatizere. I kad sam se odlučivao da objavim dio svojih tekstova u knjizi, zapravo moram kazati, to i nije bila u početku moja ideja, nego Amera Bahtijara, koji je ovdje s nama večeras, on je urednik portala Tačno.net i direktor Centra za kritičko mišljenje u Mostaru. On je prije još 2 godine govorio da bi bilo dobro da nešto od tih tekstova iskupimo, i tako da smo se ove godine odlučili za to. Ja sam se vodio onda otprilike ovim motivom da je možda i dobro da nešto od toga bude i ukorčeno na jednom mjestu, jer su tekstovi objavljivani po različitim medijima, a s druge strane još sam se vodio jednim motivom da je dobro da možda baš kao teolog u nekom smislu uđem sa svojim razmišljanjima, sa svojim tekstovima u društvo. Između ostalog i zbog toga zato što i u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, to nažalost moramo konstatirati da su mnogi teolozi, većina zapravo njih u nekom smislu se povukli u zavjetrinu, ne sudjeluju u društvenim temama.
uglavnom se bave samima sobom i u nekom smislu institucijom kojoj pripada i za koju rade. Oni su, mnogi od njih su zapravo postali i neka vrsta dvorskih teologa koja se povlači u svoje osame, obrađuju svoje vrtove, dok postoji tako puno važnih, vrlo važnih, ozbiljnih tema u društvu koje se tiču naravno i vjere i uopće naših društvenih zajednica na ovom prostoru. Pa sam smatrao, ne želim biti preuzetan, niti sam imao neke, u tom smislu neke velike ambicije, da je možda bilo dobro da i na taj način otvorimo i unutarnji interni dijalog unutar, dakle, katoličke crkve i među teolozima, ali i dijalog sa ljudima, dakle, u društvu, u onome duhu kako to, u, barem što se tiče katoličke crkve, hoće i drugi Vatikanski koncil, i onome duhu kako to danas, nadam se da, to, da se oko toga možemo složiti, kako to radi sadašnji Papa Franjo, da naprosto postoje teme koje nas se tiču svih, da o njima treba razgovarati otvoreno, kritički, a ja opet, kao netko koji je unutra i unutar Franjevačke zajednice i katoličke crkve, smatram da ne smijemo ostajati po strani, da imamo neku vrstu odgovornosti i dužnosti da o tim temama i govorimo i pišemo. I u tom kontekstu treba gledati, pa sam ja tako mislio skupa sa Amerom i svojim prijateljima, da bi bilo onda dobro da se dio tih tekstova iskupi i objavi u misli. Knjiga je podijeljena na nekoliko dijelova, tekstova, uglavnom publicističkih, koji si ti pisao po novinama, po pravima u svijetu riječi, da si pisao za svijetu riječi. Oni su podijeljeni na tekstove o politici, tekstove religiji koji intervjuju. I poprilično si kritičan prema institucijama, ne samo političkim, nego i crkvenim institucijama. I tu dolazimo zapravo do teme koja je dosta važna, koja je percepcija uopće uloge katoličke crkve na našim prostorima. Izvanjska percepcija. I kako je tu tvoja nekakva pozicija, budući da pripadaš crkvenoj zajednici, isto vremena si čak vrlo često i kritičniji od onih koji su vrlo kritični prema instituciji? Ne znam, ja baš i ne mislim da sam previše kritičan. Sad kad gledam neke od tekstova koje sam prije pisao, možda su trebali biti još kritičniji, možda sam na mjestima trebao biti više artikuliran, možda ponekada još i ozbiljnije pristupiti određenim fenomenima i određenim temama. A to što se često unutar crkve to razumijeva kao neka strašna unutarnja kritika, kao nešto što je upereno protiv institucija, na to naravno ne mogu utjecati, ali mislim da se to ponekada i previše potencira. Uostalom smatram, jel, nema ništa kritičnije od Evanđelja Isusa iz Nazareta. Ako se tamo pogledaju, dakle, neki dijelovi u kojima se on obraća, recimo, tadašnjim religijskim poglavarima i vođama, to te riječi su tako žestoke i oštre da se smrznete. Ovih sam dana nešto, razmišljajući o intelektualcima i uopće onim ljudima koji u određenom smislu su u zajednicama, u društvima, u društvu, u zajednicama, bilo vjerskim, bilo sekularnim, koji su kao vodeći, kao utjecajni, kao umni, kao pametni. Imate tamo neka mjesta gdje primjerice Isus takve ljude koji su nevjerodostojni, koji su izneverili te ideale, naziva zmijskim leglom, okrečenim grobovima, koji su izvana lijepi, a unutra su puni mrtvačkih kostiju i svakog truleža. Zamislite sada kad bi takve neko riječi danas izgovorio i uputio onim ljudima koji vode vjerske zajednice, ili kad bi uputio, a Isus se najviše raspravljao i diskutirao sa onim najpametnijim u to vrijeme, kad bi danas to netko uputio teolozima. Zato smatram da to možda se potencira, kažem, nije to neka, sada neka strašna kritika, a osjećam da je to važno, da iz ovoga razloga jeste, nažalost, percepcija katoličke crkve na ovim prostorima, zato je isključivo i prije svega kriva sama crkva, takva kakva jest, da ona naprosto se ponekada shvaća kao jedna institucija koja u biti kao da ne želi živjeti u svome vremenu. Još je uvijek zadržala neku vrstu feudalnog, mentalnog sklopa, retrogradnog, koji je vrlo često antimodernistički u onome smislu, u najboljem smislu, u opiranju, u onim najboljim idejama moderne, koje su također, ja
smatram to i govorim i kao teolog i kao neko ko dolazi iz religijske zajednice, također baština religijske zajednice, dakle judeo-kršćanske misli koje su utkane i u povelje o ljudskim pravima i u svu modernu povijest, govorimo sada o evropsko-zapadnom kulturnom krugu. U tom smislu smatram da nije to nikakva posebna kritika, nego naprosto nešto što se mora i kazati i o čemu se mora govoriti. Prije svega, na to ne samo inzistiram da je važno za bilo koga od nas da se stalno bude na jednoj vrlo ozbiljnoj kritičkoj distanci prema kolektivu i zajednici kojoj se pripada. Evo, Viktore, ti si tu kao osoba koja je između ostalog napisala i pogovor knjizi Zlatko i Kantin. Sada ima nešto interesantno u tome, može biti interesantno u tome da Viktor Ivančić piše pogovor Franjecu, teologu unutar katoličke crkve. Mislim, može biti interesantno kao prvo zbog toga jer si percipiran kao kritičar katoličke crkve, u stvari i po svojim tekstovima, ne? I zato što otvoreno u pogovoru kažeš da si ateist. Sad može biti nešto vrlo interesantno u tome da kao upravo ti pišeš pogovor dragi Vojiću, jer može biti, mislim, kako da kažem, možda u redu dijelite istu metu kritike, dijelite iste stvari percipirate kao negativne i kritizirate ih, ne samo crkvu, nego i nacionalizam i određene društvene pojave koje se pojavljuju. No, međutim, ipak postoji ta bitna razlika, ne? Što polazišne točke dubinske kritike su drugačije. Dragina iz tekstova u knjizi se vidi, ima neko teološko zaleđe, ima neki, polazi iz nekog skupa vjerovanja koji ti, kao sam si rekao, ateist, ne dijeliš. Pa me u stvari interesira zašto u stvari pišeš pogovor s nekim s kim u stvari u dubini nekih uvjerenja se duboko razlikuješ. I da li se uopće duboko razlikuješ? Da, tu je. Na kraju je došlo. Ja mislim da te razlike nisu duboke. Ja mislim da one ne znače neka visoka pitanja, niti predstavljaju neka polazišta zbog kojih bi mi dužno zauzimali sve svoje stavove. Da. Moj ateizam nije polazište meni zbog kojih bi zauzimao neke stavove. Ko što vjerujem da Dragina vjera u Boga nije neko temeljno polazište zbog kojih on zauzima svoje stavove o stvarnosti koja ga kruža. Ako bi ti to skroz banalizirao, to bi bile za mene efemerne razlike tipa da je, ne znam, Drago misli da je plava boja najbolja, ja mislim da je crvena boja najbolja. Dakle, razlika je efemerna što toga tiče, ili da, ne znam, Drago ima zelene oči, ja imam crne oči, ali ne znači da ćemo ono što stoji na tim očima, da ćemo vidjeti nužno različno. Ono što je, dakle, to ne smatram fundamentalnom razlikom. Što se tiče zanimanja stava, ono što meni jest bitno kod Draginih tekstova i zbog čega su oni zbog čega su mi prijukli ti tekstovi, jest njegova intelektualna i moralna pozicija kulturi. On zauzima moralna pozicija u smislu da je on spreman prihvatati konsekvence i žrtve pod cijenu toga da iznese svoj stav, iznese svoje mišljenje. I ta vrsta moralnosti, po mom dubokom uvjerenju, i tu možda nastupam kao prokleti ateist, a možda i ne, nema nikakve veze sa nekakvim višim bićem
koji bi ta moralna uvjerenja na neki način delegirala u pojedinca, nego se radi o, prije svega o poštenom odnosu pojedinca samog prema sebi. Ja općenito nisam pristalica teze da neka vanjska instanca čovjeka čini moral. Pa utoliko i intelektualno vjerodostojno. Ne mislim da je neko veliko, dakle ni država ni Bog. Ne mislim da je neko veliko moralno postignuće da ne kradeš samo zbog toga što ćeš završiti u zatvoru ili ne znam, da ne ubijaš samo zbog toga što se bojiš Božje kazne. Toliko, kažem, tu razliku u ovim stvarima smatram na neki način nebitnim. Čovjek da bi se ostvario kao moralna osoba, čovjek se mora najprije ostvariti kao osoba. A da bi bio osoba, to znači da mora biti sposoban misliti. A proces mišljenja nije ništa drugo nego potpuno otvoreni razgovor sa samim sobom iz kojeg ćeš zaključiti što sve nisi spreman prihvatiti, u čemu sve nisi spreman sudjelovati jer nećeš biti sposoban živjeti sami sam. To je zaključak koji proizlazi iz velike samoće. I u toj samoći ja mislim da nema mjesta ni za koga, pa čak ni za Boga. Kad se uzima jednu, ja bih rekao, onu gotovo sokratovsku poziciju, kad Sokrat kaže da će rađe biti u zavadi sa cijelim svijetom nego sa samim sobom, da u njemu vjera u Boga u tome pomaže, ja to zaista ne znam, vjerovatno da, i ja se nadam da da, ali da ona nije uzrok, ona nije razlog zbog kojeg se on samo ostvaruje kao moralna osoba i moralni intelektualac. Dakle, neko ko nastupa intelektualno vjerodostojno, to sam gotovo siguran. Ono što možda Dragin teizam i moj ateizam zapravo povezuje, jeste jedna antiklerikalna linija ili nota ili neka osjetljivost na to da institucionalna crkva može biti opasna po demokratskom društvu. Dakle, po meni pitanje i vjere i nevjere u biti mora biti osobno pitanje. Dakle, osobno pitanje u smislu ono kad Rorty kaže da religija nije nikakav problem, dok god crkve ne okupljaju vjernike na nekom političkom zahtjevu i dok god vjernici i nevjernici djeluju po principu da puste jedni drugi, puste jedni drugi da žive u zemlji. Tako da kažem, ne vidim taj vrst problema. Tako da u stvari nekako svih nas se tiče Dragin pokušaj da u stvari reformira i mijenja institucionalnu katoličku crkvu, ne samo vjernike. Tako je, da. Da, u tom smislu mislim katolička crkva, pa pogotovo u postupku prema Dragi, odnosno prema bilo kojem pojedincu koji istupi iz nekih kanona koje je ta institucija zadala, zaista se postavlja kao tipično autoritarna institucija, dakle kao vojska, policija ili nešto slično, koji se, mislim, ponašaš se po komandama otprilike. Mene je priukao taj položaj zapravo intelektualca koji želi iskoračiti iz te vrste discipline. Iz njegove pozicije ja vjerujem da on time pomaže instituciju u kojoj participira. Sad bih rađen na tabu ovo što je Viktor rekao, ne znam da ćemo se složiti, da li tvoja vjera u Boga uopće ne utječe na tvoje društvene, političke i bilo koje druge stavove, to je istina.
Ja bih se složio ovdje sa Viktorom u ovom smislu zato što mislim da inače treba izbjegavati ta neke prejednostavne, te neke podjele na vjernike, na nevjernike. Ja sam i u nekim tekstama u ovoj knjizi, a i na drugim mjestima i nekako mi je u nekom smislu to jedan dio moga kreda životnoga govorio i pisao da za vjernika, bez obzira sada da li određenoj religiji ili vjerskoj zajednici pripada, je najvažnija zapravo stvar da je uvijek u određenom smislu na ateističkoj distanci prema svojoj vlastitoj vjeri i zajednici koje pripada. Mi to imamo i u teologiji, a imamo zapravo, ako do kraja zapravo zaoštrimo jednu od najvažnijih zapovijedi u kršćanstvu i uopće u monoteističkim religijama odnosa prema bližnjemu, prema čovjeku, onda zapravo taj odnos jest u toj mjeri postavljen baš bez pripadnosti određene zajednice. Dakle, u jednom humanističkom smislu odnosa prema drugome, ko može, taj drugi može biti svatko. Svaki je čovjek taj drugi, dakle ne samo pripadnik moje zajednice. A s druge strane, opet bih kazao i ovo da i za one ljude, i o tome sreću imam priliku razgovarati sa mnogim svojim prijateljima koji se izjašnjavaju kao ateisti, da je važno uvijek ostaviti mogućnost da utemeljenje nečijega djelovanja javnog i njegovog života može biti, dakle, i metafizičko, dakle, može biti u tom mozaiku životnog jedan dio i toga. Mislim da je to važno danas i za uopće za naša ova društva i za suvremeni pluralni svijet, da se negdje, jer ja vjerujem u to, da se dakle, i teisti i ateisti, neovisno o tome ljudi različitih svjetonazora i pozicija, mogu i trebaju susretati upravo na tome humanističkom humanom području. Tamo gdje zapravo gdje se potvrđuje i naravno i vjerodostojnost ili nevjerodostojnost i vjere, ali i s druge strane također onih ideala, načela ili pozicija koje se zastupaju i koje se u nekom smislu žele i ostvarivati. Mislim da u tom smislu imamo u našim društvima ponekada je možda i prejednostavna i možda i preneozbiljna podjela koja se događa kao netko sada nastupa sa jedne pozicije, netko s druge, pa je nemoguće. Ja naprotiv mislim da je baš jedan takav dijalog mogući da može obogatiti i jednu i drugu stranu i mislim da su ta susretišta zasigurno uvijek dobra gdje se događa među ljudima u jednom prijateljskom ozračju bez pokušaja da se međusobno misionarimo, da se možda o svim važnim temama, o životnim temama, o smislu života, o onome što nam se tiče, razgovarati na takav način. Da, to je zanimljivo također u tvojoj knjizi, taj prvi dio koji se tiče politike. Ti tu, to je Nebojša dobro prijatelj dana kad smo razgovarali u ovoj promociji, ovom razgovorom, rekao, pa on tu ne nastupa kao vjernik, uopće tu nema nikakvog religijskog argumenta. E sad me zanima da ti vrlo žustro kritiziraš i snažno kritiziraš društvenu političku situaciju u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Da recimo imamo situaciju u Hrvatskoj da biskup Košić to radi, kada zapravo bi da, zbog miješanja crkve u politiku. Kod tebe se zapravo neko istovječuje tvoja društvena politička kritika sa pripadnošću nekakvoj crkvi. Zašto se tvoj primjer ne uzme kao opći primjer? A s druge strane se ovo uzima. Šta je to u Hrvatskoj? Da, razlika je vjerojatno u tome što spomenuti biskup Košić je zapravo čovjek koji obnaša visoku službu u hijerarhijskom smislu u crkvi i što se to vjerojatno onda u javnosti, u društvu drugačije onda i percipira. Ja sam možda jedno vrijeme najviše baš pisao tekstove prije nekoliko godina o hrvatskoj politici u Bosni i Hercegovini, naravno i drugima, prije svega o Hercegbosanskoj, odnosno o posljedicama svega onoga što se dogodilo od 90-ih na ovamo. A zašto? Budući da nastupam i kao član Franjevačke provincije Bosne i Srebrne koja je
dakle, ne samo što se tiče, dakle, njezinih članova, nego općenito ljudi s kojima ona radila, upravo zbog te politike pretrpjela i, dakle, konkretni ljudi koji su iz mnogih krajeva Bosne i Hercegovine različite načine i protjerani, izvedeni, zavedeni. Smatrao sam i smatram da sam dužan da o tome moram govoriti. U biti, mi smo imali, evo, svake godine to imamo, to su strašne stvari koje se događaju. Nažalost, ne pomiče ništa naprijed, taj mentalni sklop, taj hercegbosanski mentalni sklop koji je ostao, koji je zapravo od 90-ih na ovamo stalno ljudima prezentiran, mnogi bosansko-hercegovački Hrvati, gotovo svi i katolici su u nekom smislu iščašeni iz svoje vlastite zemlje i svoga onoga životnoga, prvoga životnoga habitusa. Oni jednostavno zemlju u kojoj su i rođeni ne doživljavaju svoju, zatim su pristali su na na ono najgore što je bilo u toj politici koja je vođena iz Hrvatske, preko Tuđmana i Šuška, sa, dakle, herceg-bosanskim pristalicama u Herceg i Bosni. Biti sve je bilo loše u toj politici, pogotovo u odnosu prema Bosni i Hercegovini, i zato sam smatrao da se o tome mora pisati. Treba otići u Mostar, u vrijeme kada se obilježava osnivanje Herceg Bosne, kao što je bilo ove godine i inače, i da onda doživite strahote te politike. Trebalo je proživjeti to sve skupa u mnogim tim gradovima dolje. Dakle, to je taj zamišljeni prostor Herceg Bosne je zapravo na najbrutalniji način etnički očišćen. I iz toga razloga je također dužnost da kao pripadnik toga kolektiva o tome moram pisati i govoriti. Zato je jedan dio tekstova posvećen tim temama i ja mislim da se od tih tema ni danas ne može pobjeći. I sad imate u posljednjih godina situaciju, barem što se tiče Bosne i Hercegovine, u posljednje vrijeme se najčešće priča i govori o bošnjačkom nacionalizmu kao navodno najvećoj opasnosti i najvećim problemom Bosne i Hercegovine. To se posebno potencira u Hrvatskoj, u hrvatskim medijima, potencira se u Srbiji. Čak je jedan dio intelektualaca prihvatio tu matricu razmišljanja. Naravno, bošnjački nacionalizam također postoji u Bosni i Hercegovini, ali mi moramo, ne smije se smetnuti, dakle, ne smije se upasti u takvu zamku da suvremeni sadašnji i srpski i hrvatski nacionalisti na taj način, potencirajući to, zapravo u nekom smislu žele sa sebe sprati ljage prošlosti, zla koja su napravili, zla koja sada također u mirnodopskim uvjetima čine, i prebacivati toliku odgovornost i u kudretnom smislu stigmatizirati cijelu jednu etničku skupinu, koja je, i to je naprosto činjenica, i od jedne i od druge strane najviše pretrpila 90. godina. Dakle, da sad ne širim tu priču, mogu bi se još o tome govoriti, smatram da kao netko ko dolazi iz hrvatskog naroda, što ja nisam mogao birati, da je nužno da naprosto se prema toj politici i prema ono što sada događa se mora postaviti kritički. Neovisno o tome čak hoće li se išta promijeniti. Postoji nešto što postoji, dakle, određeno djelovanje, postoji jedna vrsta etičnosti, moralnog, osobnog, individualnog čudoređa, i onda ako se neke stvari naprosto ne mogu ni mijenjati, ali je važno da se to izrekne, da se to napiše, i moguće je onda da će možda netko ipak od tih ljudi, priznajem i osobno da doživim, da mi je to satisfakcija kada ponekada vidim kod nekih ljudi da su možda i kroz, ne znam, možda i moje tekstove ili tekstove drugih ljudi u određenom smislu postali politički zreliji, odgovorniji ljudi, da mogu možda bolje sagledati sve ono što se dogodilo ili što se sada događa. Nadovezio bih se sad na ovo i na nešto u stvari što je Viktor bio spomenuo kad se govorio o Nortiju, ne? Leduje vjernici dok nemaju političku platformu, to jest dok crkva ne organizira neku političku platformu.
Nedavno je u Hrvatskoj, na primjer, bio ovaj Trad Fest u Zagrebu, gdje se okupila krema konzervativne misli od biskupa Brka iz Amerike, pa preko Poljske do naših vođa konzervativnih pokreta. I taj skup je otvorio potpredsjednik vlade, to jest nije otvorio, nego je bio na jedna od ovih uvodnih riječi, pozdravnih, Davor Ivo Stier. Sada, to je naišlo u određenim medijima, naravno u određenim krugovima, na neodobravanje. Zašto potpredsjednik vlade u stvari otvara jedan takav vjerski, religijski skup. Sada, pitanje je nekako, što bi bilo da u stvari skup bio drugačiji, a da isto bio vjerski? Da je, na primjer, bio skup teologije oslobođenja, ne razumijem se dovoljno teologiju pa mi ispravio, da je bio skup teologije oslobođenja i da je teza bila neka borba za socijalnu državu, za prava... I da je to došao s tim. I da je bio došao s tim, ne znam kako mi se čita. I da je došao s tim i otvorio. Pitanje je da li bi to bio isti problem? Da u stvari na neki način potpredsjednik vlade otvara jedan takav vjerski skup, ili u stvari problem u sadržaju, što je Tratfest jasna politička platforma sa jasnom idejom mijenjanja zakona, kao što je, mislim, cilj je nekako bio zakon o pobačaju koliko sam ja uspio popratiti. Ili bi u stvari isto i na ovoj drugoj strani, u ovom drugom nevjerojatno zamislivom slučaju, također bio problem da potpredsjednik vlade otvara vjerski skup. Pa, generalno, što se mene tiče bio bi problem. Ja bilo tako to miksanje između vlasti i religije, ne smatram dobro. Mislim, Stier je tu bio neko ko je išao da da podršku stanovitim tezama ili intencijama tog skupa koje su, bez obzira čak što je on blage kritičke riječi imao na tom skupu, čini se da je rekao da on ne bi podržao zakon o pobačaju. Da on ne bi podržao zakon o pobačaju i to budući da Stier pravi ulaže čin zime, to znači da je samo napravio jednu uvertiru da bi sutra mogao podržati taj zakon o pobačaju s obje ruke. Tako da, to su stvari koje bi trebalo naprosto razgraničiti zbog nekih higijenskih razloga. Ovdje se radi o jednom maniru, po meni, gdje se miksa se, tu nastupa, na kraju se formira neka vrsta državne crkve i neka vrsta crkvene države. I oni se tu sljubljuju na tom prostoru. I moje inače mišljenje je da u javnom prostoru svako ima pravo nastupati sa bilo kojim argumentima, pa i sa religijskim argumentima, i svako ima to pravo na to kritizirati kako god želi. Međutim, kad se religiozni argumenti ili dogme nastoje nametnuti kao obaveza ostatku populacije, onda je to problem, kad uz to, mislim, koristi se neka državna logistika. I kad zaista dolazimo do tog stanja kako u Hrvatskoj, po meni, katolička crkva u Hrvatskoj danas jest neka vrsta državne crkve, kao što Hrvatska jest vrsta crkvene države, mi smo s tim bombardirani. Ja čak mislim da recimo nije ispravna ocjena da se crkva miješa u politiku. Nego ja mislim da već možemo govoriti o tome da crkva više manje generira kompletan politički život. Da je ona neka vrsta centralnog političkog subjekta iz kojeg se onda, poput nekih metastaza, šire različiti neki posvjetovljeni varijante tih dogmi koje zapravo simuliraju neku demokratsku šarolikost. Ali oko nekih temeljnih dogmi katoličke crkve mi imamo zapravo suglasnost na političkoj sceni, imamo suglasnost na javnoj sceni, nemamo dnevno novine koja nema krunice za blagdane, katoličke kalendare i tako dalje.
a nema za druge. Da, to mi je problem. Pogotovo u Hrvatskoj koja je na taj način se kombinacije između države i religije već ostvarila. Misliš ti, Drago, da je problem da kao predsjednik vlade otvaraju vjerski skup? Svakako. Ja također mislim da u odnosu sekularnog i vjerskog treba povući jasne granice. Naravno, generalno to kažem, postoji naravno situacije i posebni kontekst unutar kojih je možda i dobro da se zajednički da se surađuje, ali mislim da takvi potezi, još je to možda jedan od benignijih, mi smo se toga nagledali i svakodnevno gledamo kako to uopće bude u našim društvima, da oni još dodatno u nekom smislu kompliciraju društvenu zbilju, u nekom smislu također i truju to ozračje, zato što bilo kakva simbioza koja se događa između političkog i religijskog, ona ne može se okvalificirati dobrim, zato što uvijek to ide u prilog samo jednoj ideologiji i uvijek je nekako se drugi isključan iz toga. U zadnjih godina imate jedan niz filozofa i sociologa religije koji govori o tome kako na globalnoj razini, i to je jedno sigurno ozbiljno pitanje, da ovo sad što je Viktor spomenuo, da zapravo mnogi političari i politike, dakle, svjesno ulaze i u religijsko područje i služe se sa svim onim rezervoarom, dakle, religijske simbolike i time, dakle, da mi praktično živimo jednom vremenu i na globalnoj razini, a i na našim lokalnim vremenu teopolitike, vođenje politike u ime Boga, u smislu da se, dakle, u određenim, dakle, situacijama preuzimaju gotovo doslovno i podržavaju religijski narativ, vrlo često, dakle to su različite oblike manifestacije političke religije, dakle, odnosno manifestacije one religije u slučaju našem ovdje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, gdje je to ponekad gotovo da graniči sa nekom vrstom nepriznate ili različitih vrsta teokracija zapravo. Ja mislim da to pogotovo šteti religijskim zajednicama, vjerskim zajednicama, da bi tu morale ostati na distanci i na taj način banalizira, trivializira ono najbolje u njima, jer se onda operira u javnosti sa nekim i možda ono, kako se to kaže često, onim najboljim što unutar tih zajednica postoji. Naravno da je tu obostrana korist, zato što i naše dakle, vjerske zajednice vrlo često funkcioniraju, nažalost, u političkom smislu, u javnosti, kao politički katolicizam, političko pravoslavlje, politički protestantizam, politički islam. I onda takva vrsta suradnje ili takva vrsta susreta odgovara i njima, ali dugoročno gledano, mislim da bi bilo važno da jača se sekularna država u onome najozbiljnijem smislu gdje će se priznavati naravno prava vjernicima i vjerskim zajednicama, mogućnost također da se umiješaju u društvene procese, fenomene, da teologija prije svega u tome sudjeluje, ali da se tu ipak povuku jasne granice između jednoga i drugoga. Jer mi već imamo to i trpimo ovdje, to će vjerojatno biti sve više i više zaoštrenije u ovim našim društvima, da su često, dakle, nacionalna hrvatska politika, ako je uzmemo na ovim prostorima u cjelini i generalno, ona je dobrim dijelom označena političkim katolicizmom. Nacionalna srpska politika, politički pravoslavlje, svetoslavlje, nacionalna, recimo, bošnečka politika je jako islamizirana u Bosni i Hercegovini na ovim prostorima. I, dakle, s jedne i s druge strane, naprosto to nisu nimalo incidenti, nego se događa, to je prilično, bar se meni tako čini, možda nemam ni uvida, možda nemam ni jedan dovoljno širok pogled na to, da tu zapravo u svijetu ima jedan jako, jako dobro razrađen sistem. To nam se onda također onda prelazi i na kulturno područje, pa možemo
govoriti i da živimo u vremenu na našim prostorima teo kulture, jer se i kultura i kulturne manifestacije, ono što će se u društvu prikazivati dobrim dijelom je zapravo izrano za te slučajeve, vi to znate također ovdje u Rijeci i u drugim našim gradovima, gdje je do te mjere društvena moć vjerskih zajednica narasla da može određivati mjeru kulturnih sadržaja, odnosno da ih u određenim, pogotovo u kriznim situacijama, prilagođava svome ideološkom kontekstu. A mislim da to za naše društvo nije urediti, da to u svakom slučaju svaki puta šteti sekularnoj državi, odnosno onim vrednotama na kojima ona počiva. Nebojša načeo jednu temu, rekao je šta bi bilo, kad bi bilo da je Stier otvorio kupu socijalne pravednosti. Mene zanima, ti jasno se vidi iz ovih tekstova da uzimaš vrlo snažnu kritičku lijevu poziciju. I tu ide ono moje pitanje što bih te rekao, mislim da vjera Boga nema veze s time. Mislim da ima veze s time. Na koji način ti artikuliraš zapravo tu lijevu poziciju iz nekakve svoje vjere u Boga, kada se kod nas vrlo jasno percipira i zaista tako jest da je crkvena institucija, pa čak i po defaultu, iznimno konzervativna institucija i da je čitava teologija zapravo iznimno konzervativna disciplina. Tu sam se baš sjetio sad dok ste vi razgovarali u jednom razgovoru, u intervju za Svjetlo riječi sa Viktorom, je rekao da ljevičari ne bagateliziraju teologiju zato što je čitaju, nego je ne čitaju zato što je bagateliziraju. Šta je sa tim ljevičarskim potencijalom uopće religije? Ne samo teologije kao neka akademska disciplina, nego uopće religije. Mislim, on je tu stalno nekako prisutan, nikako da se artikulira. Čemu to? Pa ja mislim da najprije bih se vratio na početak toga pitanja. Dakle, ja barem sebi postavljam to kao orijentir i kao uzor. Zapravo to je Isusova pozicija. Znam da je ovo prejako kada se kaže, ali dakle, one pozicije koje su, dakle, pozicije Isusa iz Nazareta i koje su zapisane u evanđeljima. O tome, dakle, to su i pozicije i mnogih drugih suvremenih teologa u katoličkoj crkvi. To su pozicije ljudi koji danas, dakle, pomenuli ste i teologiju oslobođenja, koji su zapravo na jedan posve drugačiji način pokušali pristupiti teologiji ne kao nekakvoj ideološkoj znanosti koja bi sada trebala biti isključivo u službi institucije i koja bi se trebala baviti samom sobom ili u najboljem slučaju, dakle, da pod narodnicima producira, proizvodi kadrove, nego da postavlja ona najozbiljnija pitanja. Da se to u određenom smislu onda poklapa ili dodiruje sa lijevim opcijama, ako tako možemo kad, recimo u pitanju siromaštva, odnosno prema siromaštvima, prema socijalnim pitanjima, u pitanju, ne znam ja, ljudskih prava, i to bi možda bilo dobro zapravo da oni ljudi koji su politički angažirani, da možda osjete, dakle, da primijete zapravo da u religijskoj baštini, onome nekim najvišim načelima, vrednotama, ima jako puno potencijala za odgovorno političko djelovanje. Ne politikanstvo, ne stranačko, nego odgovorno društveno političko djelovanje. Ja mislim da se tu to dvoje susreće i da tu ima potencijala i za, kako da se najbolje izrazim, ni za kako spajanje to, nego da se da u religijskim, pogotovo sad ostavimo ostalih na ovom području, dakle, abrahamskih religija, da postoji, dakle, načela, vrednote koje naprosto jesu humanistički u onome smislu da ih mogu svi ljudi prihvatiti. A pritome, istovremeno sa druge strane, dakle, kada govorimo o današnjem svijetu, i ja mislim da jedan od razloga zašto mi na ovim našim prostorima i općenito u Europi se to dogodilo, nije
propast lijevih ideja ili socijaldemokraciju na našim prostorima isključivo posljedica jačanja nacionalističkih, desničarskih, konzervativnih stranaka. Jest i to djelom, ali bilo bi prelako i prejednostavno tako odgovoriti na to pitanje. Ja mislim da je upravo riječ o ovome. Dakle, slabost tih ideja, odnosno i takvog jednog političkog angažmana, leži upravo u nevjerodostojnosti onih koji dakle, žele i sebi posjeduju takva načela. To jednako kao i na ovoj religijskoj razini, ne postoje jedna religijska zajednica slaba ili nevjerodostojna zbog toga što ima netko drugi koji ugra, nego samo onda kada sama ne živi svoja vlastita načela. Viktore, tebe u tom intervju si spomenuo zapravo da kod teologa te ljevičarske ideje, da bi bilo jedan ljevičar i zapravo zapravo mnoge te teologije kao ljubitelje totalitarnih utopijskih ideja. Što ti misliš, mada kao prokretijateljica? Šta se to događa kod nas zapravo da taj ljevičarski potencijal je doduši na političkoj razini isto tako se bolje imamo kriz ljevice. Međutim, na razini nekakve religije, gdje su ti, stalno se spominje nekakva, ne znam, socijalna pravilnost, stalno se spominje Isus koji kritizira institucije i tako dalje, međutim, ono što vidimo je uvijek nešto suprotno. Da, da tu bi trebalo pošteno reći da taj, recimo, ljevičarski, možda bolje rečeno, prevratnički potencijal, religije, prvi koji su ga sabotirali jest zapravo institucija koja kanalizira religiju, dakle crkva. Koja danas ima vrlo malo sličnosti sa onim političkim radikalom koji je razapet na križu zbog ideje pravde, ljubavi i tako dalje. Vrlo malo se slijedi ta poruka te borbe i tog smaknuća. S druge strane je institucionalna ljevica, kad kažem institucionalna, mislim parlamentarna ljevica, je na neki način slijedila sličan put, slična je putanja crkve. Ona je na vrlo sličan način i ona je iznevjerila neke svoje početne ideale, otprilike kako je kršćanstvo iznevjerilo svoje neke revolucionarne početke. Tako da su se one zapravo zgodno našli su se u kapitalizmu i onda se međusobno antagoniziraju po nekim svjetonazorskim pitanjima, ali ne i po pitanju socijalne pravde, odnosno dovođenja u pitanje kapitalizma, što bi trebalo biti osnovno u toj ideji socijalne pravde. Tako se crkva danas uglavnom užasava se homoseksualnih brakova, abortusa, masturbacije i sl. A s druge strane se ni približno toliko ne užasjava dramatičnih socijalnih razlika koje su kod nas danas prisutne. A s druge strane se ljevica užasava crkvenog užasavanja, a također zapravo te socijalnu dramu, dramatične socijalne razlike zapravo nema ambiciju suzbiti pa niti smanjiti, da pače uglavnom kad je na vlasti reproducira taj problem. Tako da kažem, te su pitanje vrlo slične. Pritom su još ovako da kažem ti svjetovni ljevičarski intelektualci još budu i dosta onako arogantni pa neće s teologijom da imaju nikakve veze, više manje, iako danas u nekim granama teologije ima zaista više izvornih lijevih ideja, više subverzivnog štiva, ako hoćeš,
nego što su institucionalni ljevičari u stanju prevaliti preko usta. Tako da, tu vidim taj problem. Ali samo da se nastavimo na ovo, da se u stvari samo malo maknemo od religije u knjizi, ima puno toga, tako da ne ostane samo na tema koja je vezana uz religiju. Knjizi je vrlo jaka kritika svih nacionalizama na ovim prostorima. To bi samo nešto vezano za to, oboje su u stvari snažni kritičari nacionalizama, ali vrlo je interesantno, baš sad kad pričamo o ljevici, da u stvari javili su se mnogi neki tekstovi, neki političari, zajedno što bi glavi, koliko se mogu sjetiti, Ed Miliband napisao zadnji tekst u ne znam kojim britanskim novinama, vezano za Trumpa i Brexit i rast ove nacionalističke desnice, da je u stvari jedan problem bio i taj da su on i ostali ljevičari, on ima pred očima u stvari prvenstveno laborističku stranku, ali mislim na sve ostale ljevičari i progresiviste u Americi, u stvari da su odbili pričati o nekim temama kao što je nacija. U stvari odbili su pričati o nekim temama kao što je grupna pripadnost ili religijska pripadnost, jednostavno da to nisu njihove teme. A da je u stvari ispalo tako da su ljudi većinom prigrlili te vrijednosti i da u stvari ih na neki način smatraju vrlo važnim u svom vrijednostnom sustavu. Da u stvari odbacivanje, jednostavno pričanje o tome ili pukog negiranja toga kao nečega što je važno, da su u stvari na neki način zanemarili uistinu ono zbog čega su ljudi spremni dati glas i da su na tome zajahali između ostalog i Trump i Nigel Farage i ovi ostali u Europi nacionalističke desne stranke. Da u stvari se ne smije preuzeti desni diskurs, nego da bi možda bilo dobro stvoriti lijevi narativ, da tako kažem, nacionalne pripadnosti, da ne kažem nacionalizma, nacionalne pripadnosti ili grupne pripadnosti kao vjerske pripadnosti, u stvari da se na neki način definiramo, ne znam, tko smo to mi, u stvari, da je to neko pitanje postalo važno. Ja sad ne znam, vjerojatno čitajući tvoju knjigu Sviranje srednjim kursu, pretpostavljam da znam koji je odgovor, ali... Najprije mislim da to nije baš nešto što ljevica, kad govorimo o institucionalnoj nekoj ljevici ili mainstream ljevici, što nije iskusio. Ja ne bih rekao da ljevica nije pokušala s nacionalnim narativima, pokušao SDP pred ovaj izbor. Pa da, možda je preuzeo samo desne narative, pa je to svinje. Samo jednu stvar da recimo tu napomenem, pa ću ti odgovoriti onda, ali recimo taj uspjeh radikalne desnice u odnosu, zbog čega je kao radikalna desnica danas u Europi mnogo uspješnija od recimo radikalne ljevice. Jedan od razloga koji se obično preskače se ne tiče dakle nacije i toga, nego jedan od razloga je taj što je radikalna desnica nije protiv vladajućeg poretka. Ona se sasvim dobro slaže i ljubi s kapitalizmom. Nešto što bi bila radikalna ljevica dovodi u pitanje taj poredak, pa se obično zato i naziva radikalnom. Dakle, ona je mnogo većoj mjeri od desnice zapravo ozloglašena od strane sistema. I to je jedan od razloga zaista većeg uspjeha radikalne desnice. Ali s druge strane si imao Sirizu koja je imala vrlo snažnu nacionalnu retoriku. Vrlo snažnu nacionalnu retoriku zaštite interesa grčkog naroda i na toj retorici je recimo dobila izbore. A onda imaš paradoks da je nakon što je došla na vlast, je zapravo multikulturalna prisila krupnog kapitala pod golom ucjenom nju disciplinirala. I onda je Siriza konvertirala i odustala, dakle, od promjene, radikalnih promjena postojećeg stanja. Sad to do duše povlači neka druga pitanja. Ljevica bi se danas vjerovatno trebala zapitati da li je institucionalno djelovanje jedini način njenog djelovanja.
Dakle, da, zbog čega djelovati kroz institucije, ako je demokratsko parlamentarni sistem naštiman tako da štiti zatečeno stanje stvari, a ti želiš to stanje stvari radikalno mijenjati, zašto bi tvoje bojno polje bio samo taj sistem? Ili zašto bi možda čak i uopće bio taj sistem? U svakom slučaju, nacionalna ili nacionalistička ljevica ili recimo nacionalno snažnije intonirana ljevica, recimo da tako, ja ne znam, zaista ne mogu pretpostaviti kakav bi bio njen uspjeh, ali ja zaista ne bi u njoj pripadao. I to moram ti reći ne zato što ne prihvaćam kolektivitet i što ne prihvaćam kolektivnu pripadnost. Jer smo se stvarno nacionalno ne identificirali, ali tu pripadnost snažno osjećam u momentima kad me stide. Dakle, u momentima kad... I mislim da je pitanje zaista kolektivno pripadništvo je užasno važno kod priče oko kolektivne odgovornosti za zločine. Dakle, za one zločine koje su počinjene u ime svih nas, čak i kad mi nismo u tome ni na kakav način sudjelovali, ali jesu počinjeni u ime nas i toliko u tom momentu zašto nemaš pravo, mislim da čovjek nema pravo se katapultirati na Mars iz te zajednice. Dakle, mora je to. Ali kažem, ne vjerujem da, ali ta, kažem, nije čak niti nešto što nije pokušala ljevica, dakle, da udari nacionalni. Mislim, SDP-u se toga zadnjim izborima zaista bilo glavno. Ima pitanja možda? Na prepad. Evo, ako mogu, jedan komentar i jedno pitanje. Prvo što se Stiera tiče, ja ne mislim da je problem da je Stier kao potpredsjednik vlade bio na otvaranju Tradfesta, koji usput i rečeno, koliko barem ja znam, nije vjersko događanje, nego skup tradicionalista, među kojima ima i podosta vjernika. Mislim da je puno veći problem u onome što je Stier tamo govorio. Kad potpredsjednik vlade jedne države koja je po ustavu definirana kao sekularna država izjavi da je sekularizam jedna od osnovnih prijetnji razvoju pluralizmu i demokraciji, onda je to puno veći problem nego što je kao potpredsjednik vlade došao na otvaranje jednog, vjerovatno u nizu sličnih festivala na kojima sudjeluje u svom mandatu puno puta, doduše ne on, jer je tek započeo mandat. Mislim da je to suština problema. Zamislite tu rečenicu. Sekularizam je prijetnja razvoju pluralizmu i demokraciji. To je izgovoreno od potpredsjednika vlade, države koja u Ustavu ima zapisano da je sekularna država. To je suština problema po meni. A pitanje je kako komentirate činjenicu, mogu bi se složiti s ovom konstatacijom, da je ljevica općenito u Europi doživjela svoj nekakav pad i silazni trend zbog nevjerodostojnosti ljudi koji ju vode. Jer su jednostavno odustali od onoga što je nekakva osnovna ideja ljevice, da li je to socijaldemokracija ili nekako slično, ne bih dao. Ali kako tumačite da se to isto nije desilo crkvi? Naime, i crkveni vjerodostojnici ne vode život kakav bi se očekivao ne ide na izbore. Po nekakvom Isusovom učenju. Sjetite se samo kako izgleda recimo vojni ordinarijat u Zagrebu koji je građen pred ne znam koliko 6 ili 7 godina. Sjetite se podatka da se iz državnog proračuna, dakle iz novaca svih poreznih obveznika, bili oni vjernici ili ateisti, godišnje isplaćuje preko 600 milijuna kuna za troškove crkve, a samo 550 milijuna kuna za socijalno najugroženije građane. Zanima me to, kako objasniti to da je ovdje ljevica doživjela taj pad zbog nevjerodostojnosti, ali se to isto nije desilo, barem ne u Hrvatskoj, kada je u pitanju crkva. Pa,
Na to se pitanje može još jednostavno odgovoriti, zato što je katolička crkva u Hrvatskoj izvrsno nacionalizirana. To je zapravo nacionalna crkva. I u tome smislu ona posve drugačiji ima kontekst nego što je recimo što su zapadnoevropske crkve, koje posljednjih desetljeća trpe velike posljedice upravo zbog takvog, dakle, odnosa prema zbog takve nevjerodostojnosti. Mogli bismo sad tu nabrajati mnoge primjere. Uzmite samo primjer jedne od najvećih, dakle, zemalja u Evropi, Njemačke, gdje su, dakle, nažalost iz perspektive katoličke crkve i ja kao član te zajednice kažem to, nažalost, jako puno ljudi, gotovo svakodnevno, milijuni su napustili tu crkvu. U zapadnoj Evropi godišnje stotine tisuća ljudi izlazi iz katoličke crkve. Između, dakle, ostalog i jedan od vrlo važnih razloga jeste njezina nevjerodostojnost. Ovih dana je Papa Franjo govorio u jednom svome kratkom nagovoru o zlu klerikalizma. To vrlo oštro prozivajući, dakle, vodeće ljude u crkvi koji su do te mjere podigli, divinizirali taj klerikalizam i utaborili se, zavukli se u svoje bunkere, pri tome, naravno, koji žive također jako dobro i to izgubili svaki kontakt sa svijetom, sa ljudima i sa nevoljama i problemima toga svijeta i toga čovjeka. Pa i onda usporedio sa onima tamo isto o kojima pismo govori, koji su također u nekim drugim vremenima, o tome pogotovo u Bibliji pišu proroci o toj naprosto jednoj disharmoniji između ideala koji su postavljeni i svakodnevne prakse. Ja vas posjećam na ovo, prije nekoliko godina je Ratzinger, pazite, Benedikt XVI, koji se percipira u društvenoj javnosti, to ipak kao konzervativni papa, on je govorio svojim zemljacima u Njemačkoj, dakle, crkvi tamo, i ovako je govorio da je to, nazvao ih je plaćeničkom crkvom, koju samo zanima porez i njihova, dakle, prava, i nazvao ih je birokratskom crkvom. Stalno umnažaju administraciju. Dakle, on je tu još i prije govorio. A ovdje ta razlika između, dakle, u ovom slučaju Hrvatskom, budući da je ta povezanost i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, između nacionalnog i katoličkoga, ja ne znam, jedva da ponekad možete povući tu razdjelnicu. Naravno, čast izuzetcima koji nastoje da to dvoje odvaja jedno. Zato se to nije dogodilo. Kad govorimo već o suvremenoj ideji socijaldemokracije, mislim da je još jedan postoji problem koji je 70. godina Leše Kolakovski je tada govorio za komunizam, da će on zbog toga što je opsjednut da ostane na vlasti ili da prigrabi sebi još više vlasti i profita, dakle, s obzirom na pojedince koji su unutar toga sistema, proizvesti sve više proizvoditi, jačati nacionalizam i tako sebi stvoriti vlastitog grobara. Ja mislim da je problem i suvremene općenite socijaldemokracije na ovim prostorima borba za vlast. A onda se, naravno, ovo što Viktor govori, onda se mora ući u sve moguće dogovore i u sve moguće paktove sa suvremenim neokapitalističkim liberalnim logikom života, koji se sve vodi profitom, i onda u tome svemu jasno da će doći do toga da će onda profitirati pragmatični, kalkulantski, burzovni, profitni um, i da će unutar toga, naravno, da mi danas isto živimo još jednu situaciju, mislim da je to i to važno, mi danas živimo barem na našim prostorima ovdje, a čini se da se to pojačava ponovno i u Evropi, to je divinizacija kolektivnih prava. Ali ona se uvijek događa pod određenom kapom profita i povećanja toga profita. Hvala. Ima još možda neko da želi pitati nešto? Možda želi pitati svoje grupe. Ostavljam vam ovdje čarobnu formulu. Na koji način ste dobili odobrenje od svojih nadređenih da zastupate i iznosite svoje teze koje zapravo ograničavaju njihovu moć? Nisam dobio odobrenje nikako, ali
Moguće je, dakle, moguće je unutar i Franjevačke i katoličke zajednice iznositi, iznijeti osobno mišljenje, svoje stavove, da to ponekad je povezano i sa određenim posljedicama i rizicima, i to znamo, tako je bilo i kroz povijest i danas. I ja mislim da, nažalost, zbog postojećeg sistema i zbog tog hijerarhijskog ustrojstva crkve, gdje ovako ću to kazati. Ja se zato jako zalažem u ovome smislu, jer smatram da bi crkva, jer je zajednica njezin temeljni element, crkva bi morala biti stvarno zajednica učenika i učenica, a ne hijerarhijski sistem u kojem će se u ruke određenom čovjeku, bez obzira kome, dati sva moguća moć, gdje nisu razvojene čak ni izvršna zakonodavna i sudska vlast. U tom nas pretječe demokracija i sekularno i civilno društvo koje to, kako god, ali ima razvojno. Mi to nemamo i onda se događa, dakle, ta centralizacija i unutarnja hijerarhizacija tih odnosa daje onda određenim ljudima mogućnost da mogu zloupotrijebiti svoju moć. Naravno, dobro je kad je na čelu katoličke crkve Papa Franjo, ali kako bi bilo i kako će biti ako ne bude takav čovjek na čelu ili nekim drugim, dakle, na nižim nekim razinama. Zato mislim da tu, ali ne može se drugačije ni u jednoj zajednici, ja mislim, smatram i ovo, neće niko nikome tek tako dati određena prava, za njih se mora izboriti, između ostalog, i za pravo na slobodu govora i mišljenja. Za one koji ne znaju, to smo trebali na početku već da su loši moderatori. Znači, ti si dao intervju za jedan portal 2013. godine, bosansko-hercegovački, gdje si kritizirao određene prakse u Međugorju, također si kritizirao herceg-bosansku politiku i povezano sa tamošnjim tajnicima, izgubio si poziciju u Svijetu riječi, izgubio si poziciju predavača na Franjevačkoj teologiji, također ti je bilo naloženo da promijeniš župu. Još uvijek si u procesu, tako da nije to pozicija koja se previše podržava u svakom slučaju. Ali opet uvijek sada treba reći, Bosna Srebrna je od uvijek imala kritičke glasove i oni su u odnosu na to tko je bio provincijal i tko je bio na vlasti manje ili više tolerirali ili puštali, puno više nego što je to slučaj recimo u drugim crkvenim zajednicama. Ima li još neko pitanje? Pitanje za moderator. Da. Mislim da ste već imali proste na filozofskom fakultetu. Da li vam palo na pamet pozvati Rijeka Ima, vrsnih teologa, na jednom nakon prezentaciji knjige? I mislim da bi bilo interesantno da u nekim stavovima ovdje progovori i teolog. Ne, mi Gojca smo pozvali zato što su htjeli napraviti promociju knjige, a Viktora smo pozvali zato što je napisao predgovor toj knjizi, tako da je to bilo ciljano, vrlo ciljano. Mi smo tražili, pa tu slučajno na Bastavu na njih Gojca. Ali dobro, pitajte sam slučaj. Mogu ja? Imam mali prigovor na početku, upravo u ovom smislu koji je gospodin prije mene kazao. Jedan kvartet koji je unisonan, koji je jednoglasan. Nema ovdje onaj ko bi kao opozicija mišljenju bio prisutan iz drugačije pozicije i gledanja. Ali, ovo mi je dragocjenija pozicija sada koju ste ja svjedočio od ove koju je gospodin spomenuo. Zašto? Jer je otvorilo unutrašnju aporiju. Jer sam mogao vidjeti čovjeka koji nosi vjeru i koji pripada Franjevačkom, zapravo, oltaru. I vidim čovjeka ovdje koji je nepomirljiv svandivac, univerzalac, koji nosi u sebi također skepsu u odnosu na ono vlastito. Prema tome, ova dva gospodina su meni interesantna, to je moj odgovor na ovo pitanje što je prije postavljeno. Upravo zato što nisu se konfrontirali na način fronta između jedne pozicije i druge pozicije, već nose unutrašnju aporiju onoga što misle, gdje su i zapravo svjesni su svih onih svojih vlastitih sukoba gdje se između univerzalizma jednog Ivančića,
koji je zapravo, neću reći levičarski, jer je pojednostavljeno, ali prevratnički, hajdemo tako, i univerzalizma jedne vjere. Ovdje se nalaze pitanja koja zapravo nisu odgovorena, na kojima mi između univerzalizma vjere imamo njezin nacionalizam, neizbrisivi nacionalizam. A ovdje kod ove druge strane imamo nacionalizam koji se nikako ne može apsolvirati, koji se prešućuje, koji zapravo nije razriješio sebe unutar onoga što imam primjer kod jednog autora i tu završavam, a to je Miroslav Krleža. Ne znam većeg nacionaliste koji je obračunavao moj obračun s njima nacionalistima hrvatskim, a istovremeno nosio duboko svoju tragizam svoj Hrvata i hrvatskog čovjeka u, recimo, ajde da se sad spomenem, one kolone hrvatskih kmetova koji ratuju za tuđe zastave. Prema tome, ta vrsta skepse i unutrašnje aporije, to je ono što je meni donio ovaj susret ovdje sa vama, koji nije unison, nego nosi unutrašnji konflikt. Hvala vam lijepo. Nebuše ih je pokušao posvađati, pa se nisu dali u ovih krajnjih utemeljenja. Samo da kažem, nije ni zamišljeno u stvari da bude debata. Zamišljeno da bude predstavljanje knjige, koje inače još puno čak unisonije. Pretežno se jako hvali autora. Čak smo uspjeli izbijeći to da svi govorimo kako je Drago super i divan. A s druge strane, teologa smo, kada se na filozofskom fakultetu radili, smo pokušali doći do određenih teologa, tako da, samo kao kratak odgovor. Ali, tako da nekako, što se tiče ovoga ovdje, događanja nije ni zamišljeno da bude sukob. Mislim, ja bih volio da se oni sukobe, ali to je druga stvar. ali ne moraju. Sat i 15, to je uvijek. Da. Ma samo sam htio da pitaš. Sada ti samo. Za Pragu. Znam da živite u Bosni, ali vjerovatno naravno pratite hrvatske medije. Da li ste upoznati sa novom katoličkom, odnosno prvom katoličkom televizijom Laudato, koja je nedavno dobila koncesiju? Jesam, nažalost. Šta mislite o tome? Jesam, nažalost. I da li ste upoznati sa mnom? Nisam vas čuo zadnje, da li se... Da li se slažete sa mnom da je njihov program za sad benigan? Dakle, da nisu nastrojeni nacionalistički, nego prvenstveno tumačenje evanđelja, pjesme, mise i takve stvari. Upoznan sam, dakle, s tom televizijom i nekoliko sam puta sebe prisilio da odgledam to po nekoliko sati. Da, nema na toj televiziji, barem ja nisam primijetio da se nešto previše koketira sa nacionalizmom, ali ima jedna druga stvar. Inače, suvremenu katoličku crkvu ovdje na našim prostorima događaju se zapravo dvije vrste, dva procesa koja su na različite načine biti loša za tu zajednicu. Jedan je taj, dakle, proces nacionalizacije, a drugi je ovaj te nekakve nove suvremene duhovnosti, te karizmatizacije katoličke crkve koji je neprobavljiv. I tamo dolaze ti ljudi, određeni svećenici, teolozi, koji tako trivijalno, tako emocionalizirano, patetizirano i neodgovorno pričaju, govore o Isusu iz Nazareta, o evanđelju, o tim vrijednostima, da to ozbiljan gledatelj i netko ko poznaje i teologiju, poznaje i pismo, ne može gledati. Ali mu pritom ne dođe ipak zlo. Nema muku u želcu. Oprostite, a nije li tako gotovo u svakoj crkvi, gotovo u svakoj misli? Mislim, rijetko kad se može naći da na nekoj misli svećenik stvarno, da imaš osjećaj da zna o čemu priča. Pa ne mislim da je u svaku, ja mislim da ipak mislim da ima ljudi to stvarno traka, ima ljudi koji se vrlo ozbiljno spremaju. Ja poznajem svoje neke kolege u Hrvatskoj i u Bosni, po Evropi, koje poznajem osobno, koji se vrlo ozbiljno spremaju.
Naravno, moramo jasno govoriti o ovoj drugoj strani gdje se taj proces koji se sada događa, on nije to samo, dakle, on je zapravo globalni, ta raspršena religioznost ljudi, disperzija religioznoga koja je taj povratak religije, duhovnost kao megatrend, gdje se sve moguće smiješa sinkretistički. Naravno, i to je legitiman izvor ljudi, bilo unutar određene zajednice ili iznad te zajednice. Ja mislim, samo sam to htio kazati, da se jedna takva vrsta duhovnosti teško uklapa u evanđelje Isusa iz Nazareta. Ono je daleko zahtjevnije i ono, kako je malo prije Viktor spomenuo, ono završava, jedna takva odluka završava sa križem. Ne sa držanjem za ruke i za pljeskanje i pjevanjem ovih nekih sladunjavih i jeftinih pjesmica. Prije nego što završimo, Viktore, ajde. Htio se samo pitati da li je fra Drago Bosanac, Franjevac iz Bosne ili iz Hercegovine? Iz Bosne i Hercegovine. Prije nego što završimo, Viktore, ipak je ovo promocija knjige. U tri rečenice, zašto bi neko trebao uzeti ovu knjigu i čitati? To su zaista izvrsni tekstovi. Dakle, u literarnom smislu su izvrsni tekstovi. Potom ono što sam bio napomenuo, što čini mi se da smo se malo krivo razumijeli kad sam govorio o moralu. Dakle, Dragini tekstovi su ovdje u onom najboljem smislu riječi moralistički. U najboljem smislu riječi moralistički i gotovo da kako bih rekao, imate osjećaj da nastupa onaj u tradicionalnom smislu shvaćen javni intelektualac koji se, dakle, ne libi kritizirati i instituciju kojoj pripada, doduše kao redu, onako, skroz maknica svih ljudi, pod cijenom tog rizika. Dakle, to je onaj gard intelektualca koji zapravo ne može, a da kritički ne nastupa prema stvarnosti koja je okružila. I to je naprosto se radi o tekstovima pod nabojem, to je naprosto glavni tom knjige. On je svugdje prisutan, bez obzira jesu li tekstovi više teološki orijentirani, ili se radi o političkim komentarima ili intervjuima na kraju knjige. Utoliko zaista se radi o impresivnoj knjizi, tako da obavezno je uzniti. Hvala vam. Hvala vam, knjiga je tamo iza na kasi. Problem sa tom knjigom je što je nema nigdje, mislim, u Hrvatskoj za kupi. Tako da to se ovako jedino po promocijama. Tako da ako želite knjigu, ja mislim da vam je ovo jedina prilika ili jedna prilika. Drago je Kuković, vjerojatno koji svaki respektabilni autor potpisivati knjigu. I blagoslovno.